Od 19. do 24. lipnja u Dubrovniku se održava konferencija posvećena novim iskoracima u medicini te forenzici i antropološkoj genetici. To će biti jedan od najznačajnijih svjetskih znanstvenih događaja iduće godine. Tim povodom s nama je u studiju forenzičar, profesor Dragan Primorac. Dobro nam došli. Hvala vam lijepo na vašem pozivu. Evo recite nam za početak što je to ISABS? Pa gledajte, ISABS u prijevodu je Međunarodno društvo primijenjenih bioloških znanosti ili International Society for Applied Biological Sciences, organizacija hrvatsko-američka s jednim velikim brendom, s jednom ogromnom snagom, negdje do sada oko 4000 sudionika, više od 600 pozvanih predavača, a u znanstvenim odborima ISABS-a sjede 4 Nobelovca. To je stvarno velika stvar za Hrvatsku. Koliko se očekuje i drugih sudionika na konferenciji i tko su oni osim ovih Nobelovaca? Da, jedna filozofija ISABS-a koja je meni uvijek vrlo draga, to je ne dozvoliti veći broj od 500 sudionika, iako je to puno. 500, znate zbog čega? Kako bi imali osobne interakcije znanstvenici sa studentima i kako bi zapravo to bila jedna velika obitelj koja će prvi dan nakon završenog kongresa poruke prenijeti i implementirati u svoju sredinu. Vrlo jednostavnim rječnikom, oko 40 država šalje svoje delegate. 500 sudionika, to vam uvijek pobigne negdje na 520, 530 i poruka koja ide cijelom svijetu iz Dubrovnika, vrlo jasna, kuda ide medicina prema putu u 22. stoljeće. Iz Hrvatske, iz Dubrovnika. Možete nam još malo reći o temama, o kojim će se temama raspravljati? Da. Kad vi pogledate teme, i ja o njima često razgovaram, svaka od njih je dovoljna i razlog za sebe da takav kongres bude organiziran bez ostalih tema. Primjer, jedna od tema, krenut ću od početka, će biti vezana za antropološka istraživanja. Na primjer, konkretno naš rad objavljen u Nature-u gdje smo pokazali dvije velike migracije, jednu prije 120.000 godina iz Afrike i drugu prije 75.000 godina. Znači, prvi rezultati koji idu u tom konceptu svih ljudi iz tog područja koji mijenjaju povijest svijeta su u Dubrovniku. Drugo pitanje forenzike. Eksperti koji su utemeljili moderne forenzičke znanosti, pogotovo vezane za DNA, svi dolaze iz državnih policija, FBI-a, američke vojske i šalju poruku kako se boriti protiv međunarodnog terorizma, protiv gospodarskog kriminala, trgovine ljudima, organiziranog kriminala, opet iz Dubrovnika. I sad dolazi ono što je moja ljubav. A to je kongres je posvećen personaliziranoj medicini. Medicini koja će biti osnovana ili temeljena na analizi svako od nas pojedinačno sukladno analizi genoma. Dakle, više ne bi smjeli imati generaliziranu medicinu, nego medicinu prava terapija za pravu osobu, pravo vrijeme, što drastično poboljšava ishode liječenja i smanjuje komplikacije. To je revolucija u medicini, o njoj se danas ne uči, ali ono što je temeljna poruka, ja želim da Hrvatska bude predvodnik u tom području. Kad bi mogla takva grana medicine zaživjeti, to vjerojatno zanima sve naše gledatelje. Pa gledajte, mi na primjer u specijalnoj bolnici Sveta Katarina danas u ovom trenutku provodimo personaliziranu medicinu i uvodimo niz segmenata. Na primjer, jedan od njih je vezan za aplikaciju matičnih stanica gdje imamo rezultate koji su odlični u liječenju oštećenja hrskavice koljena. U suradnji sa nekim drugim institucijama, Bioglobom i Genosom hrvatskim, pokrećemo farmakogenomiku gdje ćemo, analizirajući pojedine gene koji, ja bih rekao, su važni za proizvodnju enzima koji metaboliziraju ili razgrađuju lijek, doći u poziciju da ćete vi dobiti pravu terapiju. Vama 5 mg lijeka može pomoći, a mene može ubiti. Jedinu istinu o tome vam može reći analiza gena. Dakle, Hrvatska je već krenula. Rebro radi određene stvari, Vinogradska radi, specijalna bolnica Sveta Katarina, ali ja bih želio jednu tu cijelu sliku zaokružiti. U konačnici imamo povijesnu priliku kao u forenzici biti među liderima svijeta. To je jedini način da naša država opstane, da bude konkurentna i u konačnici, ja bih rekao da predstavljamo nešto na svjetskim znanstvenim mapama poput ovoga kongresa. Da, ovo je 10. po redu kongres. Koliko se evo već 10. put njime jača prepoznatljivost Hrvatske kao destinacije u svijetu i u stručnom tom dijelu, ali i u turističkom. U Dubrovniku je ta 10. konferencija. Da, evo, mi smo sad upravo završili tiskovnu konferenciju kod ministra ovoga Kapelje, njegovih suradnika i ovo što je on rekao i naši gosti iz inozemstva, a sa mnom je bila ekipa vodeći ravnatelj Ruđer Bošković, Instituta za antropologiju, Dječje bolnice Srebrenjak i Genosa. Vrlo jasna je poruka išla od mojih njemačkih kolega koji su došli zbog ovog kongresa, da zapravo je teško vjerovati da se može veća prepoznatljivost dati jednoj državi. Moguće osvajanje Wimbledona, što je Goran naš napravio i sportaši. Znate zbog čega? Zbog toga što dolazak Nobelovaca u jednu državu
ili Mayo klinika koja je suorganizator, daju svoj brend. To su institucije, rekao sam, Mayo klinika nije broj 2 institucija u Americi, ona je broj 1. Sa više od 60.000 zaposlenih ljudi. Brend Sjedinjenih Američkih Država. Samo broj posjeta stranici ISAPS-a od osnivanja veći od 1 milijun. U ovom trenutku vi nemate ozbiljnu znanstvenu organizaciju, ili ako hoćete zdravstvenu, koja nije upoznata s ovim našim kongresom i ja bi imao jednu veliku želju, a to je da broj studenata koji dolazi kod nas, kojeg mi nažalost zbog veličine kongresa moramo limitirati, bude što veći broj hrvatskih studenata kako bi tu poruku mogli prenijeti dalje, jer Hrvatska mora imati lidere za 22. stoljeće i ovaj kongres je prilika. Gotovo sve nacionalne televizije, velike evropske, ja sam u kontaktu sa švicarskom, nekim američkim, su iskazale želju da žele biti, a tu vaša kuća zaista čini ogromne napore. Ja sam vam na tome zahvalan. Dakle, nakon ovog skupa i simpozija više neće biti odnos prema Hrvatskoj isti kao što je bio do sada. Pa to su vam stavovi američkih kolega. Evo, dok smo mi razgovarali, išao vam je prijedlog i danas ga je ministar spomenuo da se razmišlja o direktnoj zračnoj liniji između New Yorka i Republike Hrvatske. Mi stalno govorimo o zdravstvenom turizmu. Pa možete zamisliti kad ljudi u svijetu, New York Times i u drugim medijima kažu da je Mayo klinika odabrala Republiku Hrvatsku da radi zajednički kongres i da imate standardnu Nobelovce. Pa tom se zdravstvenom sustavu počinje vjerovati. I ja sam imao razgovor sa ministrom Kujundžićem koji je isto na tom tragu i meni se sve više čini da Hrvatska ide putem izvrsnosti u tom segmentu, a ja ću učiniti zajedno sa mojim kolegama iz ovih država taj maksimum. I naravno, ja želim zahvaliti svima. Mi smo danas imali jedno sjajno iskustvo sa Ministarstvom turizma, Hrvatskom turističkom zajednicom, Hrvatska elektroprivreda i svi su prepoznali važnost ovoga događaja i svi maksimalno pomažu. Iako moram priznati da je najveći dio financiranja iz inozemstva ili razumljivo. Radi se o velikim sredstvima i jedan put kad vas američki partneri prepoznaju, njima nije važno da li ulažu u vas u Americi ili u Hrvatskoj. Njima je bitno samo da vam vjeruju. Hoće li ovo pomoći da se naši liječnici vrate možda u Hrvatsku, jer evo, nažalost, sve veći broj je onih koji upravo odlaze iz njih? Ja mislim da ovakvi događaji moraju biti svako malo samo zbog jedne stvari. Hrvatska medicina, ja vam to mogu reći iz prve ruke, jer gledajte, ja sam proizvod hrvatske medicine, je izvanredna. I ljudi zaista čine svoj maksimum da to naprave. A društvo se mora nekako prilagoditi kako i dalje svi ne bi bili jednaki. Ako je neko dobar, onda ga nije sramota ni platiti. I u vašoj kući, gdje god dođemo. To je jedini način da vi ljude možete motivirati, jer nije jednostavno biti ni liječnik i otići raditi u Veliku Britaniju i Francusku. Znate, vi dobijete plaću koja može biti 40-50% veća, ali kad platite druge režije, troškove za vašu djecu, vi se opet nađete u nekom prosjeku. A imate prelijepu državu Hrvatsku na koju smo svi ponosni i onda zbog čega te ljude gubiti? Ja bi to shvatio kao nacionalni prioritet i apsolutno bi učinio sve da niti jedan hrvatski liječnik ili neki intelektualac